Došli u 55 minuta kod Željke Markić. Hvala vam da pratite moj podcast. Moja je današnja gošća jedna iznuzetno zanimljiva žena, Sanja Nikčević. Ona je teatrologinja, kazališna kritičarka, profesorica na studiju drame u Osijeku i na komunikologiji na Katoličkom sveučilištu u Zagrebu. Znanstvenica koja je napisala brojne knjige i koja se cijeli svoj život bavi kazalištem i utjecajem kazalište i kulture na život svakog od nas. sa Puno ti hvala da si našla vremena. E, povod za naš današnji razgovor je e, činjenica da si prije tri godine pokrenula izdavačku kuću, nedavno se sad objavila novu knjigu i pokrenula knjižaru, tako dakle, da mnogo toga i kako si došla do toga da kao znanstvenica, profesorica, e, u stvari se odlučiš za ovakve vrlo konkretne korake e, kao što je izdavaštvo, kao što je knjižara? vrlo konkretne i vrlo <laughs> ne tako lagane. Da. <laughs> dakle, ja sam to pokrenula zajedno sa sinom na neki način iz očaja. Dakle, postala sam toliko nesretna u kazalištu koje silno volim, bavim se njim cijeli život i on je moja, moja, moja tema, moja ljubav profesionalna. E, toliko sam postala nesretna e, sa glavnom strujom kazališta i s onim što mi se e, kao e, nametalo kao vrijedno i kao dobro da više nisam mogla izdržati e, S druge strane sam predajući upravo studentima u osijeku u poje i kazališta i ušavši u sve te epohe shvatila da je toliko divnih stvari izbačeno iz kanona, da je toliko divnih stvari u prošlosti e, zbrisano samo zato jer se ne uklapa u nekakav vladajući svjetonazor i neku vladajuću priču, da je to strašno i da mi te stvari nedostaju i da imam pravo na te stvari. I zato sam pokrenula izdavačku kuću, ne bi li to upravo učinila vidljivim, i odlučila se na tako jedan korak neprofitni i životno neobični, jer sam ja na kraju izašla iz, otišla iz Sosječke akademije u prijevremenu mirovinu, ne bi li se ovim potpuno posvetila jer ove tri godine smo to radili jedno i drugo i vidjela sam da ne mogu. A cijela ideja je krenula od toga da europsko izdavaštvo oduvijek, oduvijek od početka postoji i temelji se na ljudima koji objavljuju knjige u koje vjeruju iz kojima žele promijeniti svijet ili žele nešto važno reći svijetu ili žele nešto komunicirati sa ljudima. Dakle, evropsko izdavaštvo nije profitno izdavaštvo. Evropsko izdavaštvo je izdavaštvo ideje i poruke i mi smo jedna takva mala izdavačka kuća koja vjeruje u ono što objavljuje i cilj nam je da to dopre do onoga kojeg to zanima. E, tako je čak i u Njemačkoj koja dakle veliko tržište, ima velike e, puno čitača, ali i oni se temelje na malim specijaliziranim izdavačima ili knjižarama jer je to evropski koncept misli. Nama je Amerika donijela ove blockbustere, ove profite, knjigu kao robu, knjigu kao tržište. Kakva roba, kakvo tržište? Meni je knjiga hrana za dušu, hrana za mozak, a ne tržište, a ne način zarade. E sad, nadam se da nećemo propasti bez obzira na to, pa dobra, ali da. smo se usudili, moj sin Oliver i ja, i krenuli u to. Ali jako mi je zanimljivo ovo što si rekla, da su da ne na neki način taj, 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 ti koraci koji si sad eh, poduzela u svom eh, životu, a koji isto tako svi mi kao javnost imamo od njih korist, eh, da su u stvari posljedica toga da su ti nametali kao nešto vrijedno, ono što si ti jasno prepoznavala da nije vrijedno. Meni je to toliko zanimljivo da ti koja se baviš kazalištem si se morala boriti protiv tog nametanja. Meni je toliko ljudi znalo reći, gle, bio sam na predstavi. Ma najrađe bih se nakon 15 minuta digao i izišao van, ali mi je bilo neugodno jer sam si mislio, pa dobro, ja sam lajk, možda tu nešto ima. I onda sam ostao do kraja predstave i shvatio da bio ja lajk ili ne, ovdje ništa nema za mene. To, to mi je tako mi je zanimljivo što si rekao o tom nametanju. Točno to. Kao, ne shvaćate da, da je to jako dobra predstava, da, pa da. ne. Da, predstava je dobila sve nagrade. Predstava je postavljena u uglednom kazalištu. Urežirala je osoba koja je im. U medijima, u medijima promovirana. U medijima, glume odlični glumci. Tako je. I šta sad ti tu nešto? Znaš ono, <laughs> i šta radi publika? Bježi. Dakle, publika bježi od uh, uh, 80. godina intenzivno iz Europskog kazališta, ne iz hrvatskog kazališta, iz Uh, i zato se sada rade velike radionice, daju se novci evropski za uh, obrazovanje publike, da. za uh, izgradnju publike, za redefiniranje, za preodgoj publike. Jer zapravo vam pokušavaju dokazati da to što vaše oči vide da nije ništa ili da je strašno, da je to zapravo velika umjetnost, da je to hrabrost, da je to dobro. E sad, ja kao neko koji struke, ja sam pola svog, od uvijek zapravo, to, to je meni nekako od kako bi rekla, od malena, ja sam tako odgojena da čovjek, a, ne smije lagati. Dakle, meni je bilo strašno kad sam otkrila da odrasli ljudi lažu. Meni je to prestrašno. Dakle, ja razumijem da malo djete laže, nešto razbije pa kaže nisam, nisam razbio. Bi... Ali misli, znaš, ono odrastao čovjek. I to se dogodilo na akademiji, nešto sam ja bila voditelj ocika i onda sam se žalila jednoj glumici da mi je neko nešto slaga. Onda je ona meni rekla ko malom djetetu. Ali Sanja, ljudi lažu. <laughs> <Laža>. <laughs> meni je to strašno. Dakle, zašto bi lagao ako ne moraš? Dakle, ono, i sad dakle ne, i drugo uvijek sam zagovarala ono što sam vjerovala, jer inače lažeš. Naravno. Dakle ako zagovaraš ono što ne vjeruješ, pa ti lažeš. I tako sam se ja uglavnom bavila dramom koju sam voljela. Dakle bavila sam se američkom dramom, suvremeno pa sam se bavila nekom hrvatskom dramom, pa sam se bavila nekim autorima koji nisu možda jako in, ali su ipak još bili u kanonu i mogla sam nekim temama se baviti, a onda je došao ovaj val E, nove europske drame i, i ovih nekih stvari koje sam i po svijetu gledala i po europi gledala i shvatila da zapravo je to nešto što ja ne volim ali mi drugi ljudi pametni govore da je to dobro super, da je to super, i to da? dobiva nagrade dakle dobiva nagrade na razini e, kazališnog oskara u europi u Taormini pa kasnije u nekim drugim gradovima, dođe Sara Kane i dođe režiser uh, uh, Ostermajer koji je ono vrh vrhova evropske, uh, evropske kulture, kazališta. Ona je već ušla u kanon engleska autorica. Ja gledam i ne znam što da kažem, znaš ono. I tada na tom festivalu izađe čovjek iz žirija koji je bio u povjerenstvu i izađe sa predstave nakon pet minuta van. Dakle, Taormina, i to se zove Europska kazališna nagrada, to je vrh vrhova kazališta Europe. Ja tamo sjedim i gledam nešto što smatram da nije dobro, ali svi mi govore da je dobro i mislim, valjda ja ne znam. I tada čovjek koji je dao nagradu i to mostermaru, i to je Sari Kane i svemu tome što se nameće, izađe nakon pet minuta. I ja ga poslije predstave pitam: oprostite, zašto ste vi izašli s predstave? I čovjek se lecne i kaže. Pa ja sam to gledao već. I ja se tad sjetim da sam ja gledala u životu Ma. pet puta, da, da. Koliko puta prikazanje lovrinca mučenika Hvarskog pučkog kazališta, još bi pet puta tako da je. ih mogu, da sam gledala pet puta Reneovog brata Magarca, još bi da mogu. Da sam ovog kupareja kojeg sam objavila dvadeset puta pročitala pa da, i još ću pročitati je, o čemu on priča? Tako. Drugi ja. put ne može pogledati. Tad ja shvatim, ni on to ne voli ja tad shvatim da je problem da postoji neki drugi problem u tome prvo sam mislila da je problem trendova dakle da nam nameću neke trendove pa slijedimo kao moda i onda sam pisala o tome toj novoj europskoj drami ili krleži ili nečemu međutim kad sam počela predavati svoje i kazališta u Osijeku i kad sam ušla u taj kanon, dakle, kad sam posložila epohe, jer naravno, svi smo isto odgojeni, svi znamo istu priču o umjetnosti, svi imamo zajednički kanon. I ja također, kad sam ja to složila kao za studente i krenula u to, jer ja mogu naučiti nešto. I naravno da ne možeš provjeravati svaku tezu koju čuješ, ne možeš provjeravati svako znanje koje imaš. Imaš neko znanje koje učiš. To su neki stručni ljudi rekli ti učiš pa ne možeš ti to sve provjeravati. E, ali kad ja idem predavati, ja to moram braniti. Ja onda ne mogu reći Edip je borat za istinu zato što je to moj neki profesor rekao. Svaka čast, ali ja to moram obraniti sobom. Ja moram kad stanem pred studente doista to vjerovati. I ja sam to išla provjeriti i jako sam se razočarila. Dakle, ja sam otkrila da je zapravo problem ne u pojedinom trendu kojima nam se nameće. Pa sad je moderno ovo ili ono. Moderna nova europska drama ili moderno pljuvanje po crkvi ili moderno pljuvanje po narodu ili moderno, ne znam, branjenje, ne znam, imigranata ili nešto. Ne. Problem je u kanonu. Problem je tako u kanonu. Kažeš kanon? Na e, što misliš? Kanon je uh, u svakoj struci, pa tako i u našoj, popis onog najvrednijeg. Dakle, postoje crkvene kanonske knjige, ali postoji umjetnički kanon. To je ono što mi svi učimo u školi kao najvrijedniji od naše kulture. I to se smatra ne samo najkvalitetnijim djelima, nego kanon nam je važan jer od antike do danas Kanon nas uči o svijetu. Mi kroz ta kvalitetna dijela, ne samo da mi to sad čitamo da bi na prošlo vreme, mi usvajamo svijet kroz ta dijela. Zato je umjetnost važna. I ona od početka tako ide. Ona nama ne samo oslikava svijet, ona nama tumači svijet. I mi kroz umjetnost usvajamo ono što naše društvo smatra da je vrijedno umjetnosti. E, sad ide problem. Dakle, taj kanon postoji od uvijek u nekim epohama, ali se mijenja prema vladajućem svjetonazoru. Jer umjetnost uvijek, i ja ovo sad mogu što se kaže životom potvrditi, umjetnost uvijek glavne struje slijedi vladajući svjetonazor. To ima smisla. Jer umjetnost ako odražava svijet u koji mi vjerujemo i koji mi živimo i treba to raditi. I tako u svim epohama. Ali postoje problemi. E sad, prvo je u, uh, uh, dakle, taj naš današnji kanon koji smo mi naučili, ima neke tri teze koje nisu točne, a uče se kao što se kaže aksiomi. Dakle ono ko sve te istine. Prvo je da je isti kanon oduvijek i zauvijek. To nije istina, to nije istina. Jer je uh, ovaj sad što imamo te epohe, dakle mi smo Evropa i pripadamo Evropi, i to je jedan prostor fi, fizički, dakle zemljopisni i vremenski, od antike do danas. I tu postoje neke epohe, antika, srednji vijek, renesans, klasicizam, barok, e, roman, romantizam, građanska drama, modernizam. I te epohe je postavio gete u 19. stoljeću. Ali ovaj kanon koji danas vlada je zavladao nakon 45. u cijeloj Europi I on je uspostavio sustav vrijednosti prema kojima sve vrednujemo. Druga teza koja ne stoji je da je kanon napravljen prema imanentnim kriterijima. To znači da ono što je kvalitetno će ući u kanon. I to se nekad kaže, evo, ako je kvalitetno doće do... Nije istina. istina Nije istina. Nije istina. Dakle, ja sam otkrila da je... Da Nešto je... kvalitetno, ali da ne ulazi da, u kanon. Pa Baveći se upravo kad sam ušla ponovo u te epohe. Dakle, ja sam u njih prije ulazila kao student, kao čovjek koji se bavi kazalištem, ali ulazila sam iz ovo kanonske vizure. Sad kad sam u njih ušla, u, iz njih, i to kao profesor koji već ima 40 godina bavljenja kazalištem. Dakle, ne kao student koji samo usvaja znanje. Dakle, ja sam sad ušla ko nekog koji ipak zna materiju. Ja sam se šokirala. Koliko je divnih stvari izbačeno ili redefinirano. Dakle, drugačije istumačeno. I treće je da postoji nekakva hjerarhija žanrova, dakle da se mi razvijamo. Pa što, čim čim dalje, tim tim bolje. I onda ti odeš u HNK i pogledaš zadnje predstave i ne znaš šta da kažeš. Jer ako je to najbolje što imamo, Bože pomozi ja sam bila u, dobro se to je o snazi kanona, ja sam bila u nekakvom povjerenstvu Marina Držića gdje sam se silno šokirala jer su kolegice me nadglasale i nagradile upravo kanonske drame koje su bile prestrašne. Ja sam govorila ali to je to nije ni kvalitetno, a nije ni dobro, a i šalje grozne poruke. Oni su govorili, to je najkvalitetnije što postoji. Ja sam govorila, nije istina, evo ja sam sad pročitala. Alba dava. Kanon je jak. Te tri teze mi učimo one se preko obrazovanja, preko medija, preko umjetnosti generiraju i naravno da onda e, like nema šta reći protiv. Dakle meni je trebalo 40 godina bavljenja nečim i uz to e, meni je trebala pozicija nekakve male crne ovce. Jer ja sam uvijek neko ko zagovara ono što voli, pa sad sam pokušavala onda zagovarati ove van kanonske stvari jer ih volim i tad sam shvatila kako je to ozbiljna stvar. Jer ti kad kreneš kao znanstvenik zagovarati ono što je izbačeno iz kanona, o, znaš, odjednom nastane kao neka hladnoća okolo i svi se nešto stisnu. Jer ako ja afirmiram Josipa Raha i njegove graničare i dokazujem da je to izvrsna drama po svim pravilima dramskog teksta, ne afirmiram ja Frodenreha, ja rušim kanon. Tako ja dokazujem je. da izvan kanona ima Poste. drama koje su kvalitetne kao i ove, u najmanju ruku kao i ove u kanonu i to je sad opasno, to se ruše temelj. Ali zašto je to opasno? Zašto je opasno da ti kažeš da, je, da tvrdiš da dokažeš da dokažeš. Ne samo da ti izneseš svoj sud toga već da i objasniš zašto, na čemu se to temelji, zašto je to opasno? E, dakle, društvo, kad kažemo europska kultura onda uh, to uh, nešto, ima nešto zajedničko. Dakle, ova knjiga moja koju sam zadnju napisala... Jako, ova knjiga, da, ova, Istina je laži da, o kanonu. Evo da, evo malo. Istina da. je laži o kanonu. Ili kako smo zbog svjetonazora izgubili pravo na lijepo, dobro sveto umjetnosti i šta da dalje radimo. Da, evo, pa da, pa da. ta knjiga. U njoj pokušavam jako definirati pojmove. Naime, nakon tog modernizma kojem pripada ovaj vladajući kanon, je došla postmoderna, koja je još gora, koja sad ruši sve pojmove i tvrdi da se ništa ne može definirati, da je sve jako fluidno, da se zavisi od osjećaja i da to, ta... ali postoje neke stvari u koje se ne dira da. i postoje neke stvari koje su jako, znaš, ono, jako ti stoje na glavi. I sad ja kažem ovako, ajmo mi definirati o čemu mi govorimo, pa onda onaj ko se ne slaže, može se može polemizirati pa reći prosto ja se ne slažem, ali onaj ko se slaže ima argumente. I sad ja definiram, sve što ja kažem ja prvo definiram napravim malu tablicu i popišem da znamo o čemu govorimo. Dakle, što je evropska kultura, što smo mi? Ovo mi to nije Hrvatska, to je evropska kultura. Što to znači? Evropska kultura je prostor i dakle vrijeme koje nešto dijeli zajedničko. Najmanji mogući zajednički nazivnik je prvo znanja i ideje. Jer nama se dogodi da u recimo 19. stoljeću sve evropske zemlje imaju uh, definiciju nacije i nacionalne države. Pa je to jedna ideja. Ne, dakle, ta ideja funkcionira u cijeloj Evropi. Dobro, znanje. Mi svi znamo ko je Edip. I ona je na Islandu i ona je u Italiji. Svi znamo. Kako znamo? Učimo u školi. Dakle, imamo zajedničko znanje. Drugo, mi dijelimo upravo ove epohe te epohe i taj kanon vrijednostnih dijela, vrijednih dijela umjetničkih, to mi isto imamo zajedničko. Vi kad odete u taj Island ili u tu Poljsku ili u Italiju ili u Njemačku, ti vrlo lijepo možeš razgovarati o umjetnosti jer svi Naravno. znamo o čemu razgovaramo. Da. A s druge strane, sve zemlje su prošle i kroz srednji vijek, i kroz renesansu, i kroz klasicizam, i kroz barok. Dakle, mi to dijelimo. I treće, e, to je sad jako važno i tu ide ova prisila. Mi dijelimo zajednički svjetonazor, i njegovu hijerarhiju vrijednosti i to je nešto o čemu malo govorimo jer vladajući svjetonazor ne voli da se tako naziva on se, on se želi uh, on želi se prikazivati kao uh, evolucija misli a zapravo je jedan obični vladajući svjetonazor koji trenutačno vlada i koji je još manjinski jer većina nas se s tim ne slaže e sad o kojim svjetonazorima govorimo što je uopće svjetonazor svjetonazor je takozvani nadosobni, nadosobna kategorija definiranja identiteta identiteta svijeta, identiteta društva, identiteta nas samih. To je nadosobno. Dakle, to je nešto što mi učimo od malena iz društva upijamo. I to, to kažu psiholozi, to kažu psihijatri. Dakle, to su oni rekli da mi to usvajamo kao obrazac ponašanja, kao obrazac mišljenja. To shvatiš Dakle, taj svjetonazor definira svijet na neki način i ima neku hierarhiju vrijednosti po kojima ti onda živiš dalje i to shvatiš tek kad odeš u Kinu. Jer ja sam bila u Americi, to nije, to je i dalje Europa. Dakle, ona je drugačija, ali ona i dalje ja, Europa. Ona, da, ona pripada našem kodu, ali kad odeš u Kinu, i nije to ništa lošije, to je naprosto drugačije, to je druga priča. Ne samo da ja nisam znala na sceni ko je muško, ko je žensko, ko je živ, ko je mrtav, ja nisam znala jesu su oni na sceni ljudi ili predmeti. Dakle, ja nisam znala prepoznati do te razine, a kamo li je emociju, a kamo li ovo. Ti kad pogledaš predstavu na stranom jeziku ili pogledaš sliku predstave na stranom jeziku, dramskog teatra, ne ovo post nego ovo dramsko, ti točno znaš ko su ti ljudi. E, zašto? Jer je to taj naš kod. I sad taj svetonazor definira dakle svijet društvo i nas i postoje dva velika svjetonazora koja su naša europska postoji ovaj antički u koji sad ne ulazim i nakon antike kad dođe kršćanstvo ono uvede svoj svjetonazor koji se zove kršćanski i koji na neki način definira svijet i to vlada do 45. u cijeloj europi nakon toga kreće drugi koji se zove sekularistički e sad ide vrlo zanimljiva priča prvo što je ovaj kršćanski Sad kad vam ispričam, svima će biti jasno. Dakle, ovu priču o svjetonazoru i to da mi to usvajamo od malena, to je... To se zna što bi se reklo, ali se nije govorilo puno. Sad se govori da, malo ti to više. jako i jasno e, si posložila. Ali da sam svaku... ja sad posložila ovu hjerarhiju vrijednosti. Koja ide iz predmeta. Dakle, Naravno. i kad ja sad to vama ispričam, svi kažu pa da, pa da. Ono? To ima jedna tablica koju možda možemo prikazati. Koja kaže ovako. U kršćanskom svjetonazoru svijet je stvorio Bog. Svijet je dio Božjeg nauma osnovna karakteristika je smisao, jer je svijet stvoren po namisli Bože. Predstavnik toga je Isus Krist, jer je to Bog koji je došao na zemlju. A osnovna vrijednost je ljubav. Jer je Bog iz ljubavi stvorio svijet, Krist je iz ljubavi otkupio svijet. Ta razina prikaza svijeta se u umjetnosti viđala u srednjem vijeku u prikazanjima jer prikazanja upravo to govore o božjem naumu o isusu kristu njegovom otkupljenju o svecima dakle o duši dakle o tom transcendentnoj dimenziji druga razina je odnos prema ovome oko nas dakle zajednica s kojom nismo u rodu to je u kršćanskom svjetonazoru država država je predstavnik toga država kojoj je osnovna karakteristika stabilnost država treba biti što stabilnija to bolja Predstavnik je kralj koji vlada. I ti točno znaš ko vlada. I ti, I ti ili njemu daješ lojalnost, ili ga napadaš. Ali točno znaš ko vlada. Tako je. I ko je odgovoran. Tako e, je. Dakle, kao što je Bog odgovoran za svijet, Krist za otkupljenje, ovaj je odgovoran za državu. O, osnovna vrijednost te razine je služenje. Jer taj kralj, treba služiti onima svi moramo služiti po talentima koje nam je bog dao onima oko nas svi moramo služiti ali ovo je specifično baš za kralja da on mora služiti dakle onaj koji vlada ima odgovornost prema onima nad kojima vlada ta razina se dominantno prikazivala u Šekspira i u baroku život je san Pedro Calderón de la Barca, molim vas, ko je pročitao, nek pročita ponovo, ako nije, nek pročita, on govori o tom kralju koji na kraju shvati da je njegova funkcija biti dobar kralj, služiti sa svojim talentima koje mu je Bog dao. To je divna jedna drama. E, to je barok. E sad, treća razina, ovaj odnos prema meni. Dakle, kako ja definiram svoj identitet? Kroz obitelj, u ime obitelji. Obitelj je ta koja je zapravo moja, kako bi rekla, identitetska uh, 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 paradigma. Ja pripadam obitelji. Vrijednost je čast ili doličnost. To je karakteristika toga. Dakle, postoji neka vrijednost te obitelji unutar koje sam ja i koja me drži. Predstavnik je otac, onaj koji te štiti. Ne ti, nisi ti predstavnik toga. Onaj koji te štiti je predstavnik toga. Otac. A Umjetnost građanske drame, dakle ovo 19. stoljeće početak 20. govori o tome. To su melodrame, to su dobro skrojeni komadi koje sad preziremo, ali to je to što je o tome govorilo. I sad ide zanimljivo. Bez obzira koja razina se ovdje prikazuje, Dakle, da li govorimo o ovoj prvoj razini Božjeg naoma, da li govorimo o družavi, da li govorimo o obitelji, u svim tim dramama postoji nešto što se zove kršćanska poruka. Mene su, dakle, ja sam bila selektor uh, kršćanskog, uh, festivala kršćanskog kazališta pet godina i gledala sam 150 predstava, dakle, ima ih puno više nego se vidi, uh, pročitala sam brdo drama tih duhovna, duhovnog sadržaja i nakon Dakle, kad sam počela selektirati, ja sam znala šta je kršćanska predstava, ali nisam znala definirati. Kad sam završila tih pet godina i pročitala sve te drame, sad znam definirati. K što je kršćanska predstava? Dakle, meni su rekli recimo, pa dobro, da li je u očekivanju Godoa isto predstava za festival kršćanskog kazališta jer ona govori o Bogu. Da Boga nema. Da li je Adam i Eva Krležin koji govore o isto tom Bogu koji je pregrozan? Da li je to kršćanska predstava? Ne, nije. Zašto nije? Evo zašto. Kršćanska predstava ima četiri karakteristike. I sva ova dijela, bez obzira dakle koju razinu prikazuju, imaju te karakteristike. Prvo je svijetom vlada milosrdni bog. To je strašno velika razlika u odnosu na antiku. Niti su milosrdni, niti su dobri, svakakvi su. Osvetoljubivi, e, e, ljubomorni, ljubomorni, ljubomorni da, zavidni, zavidni da, da. osvetoljubivi. Da, nas. da, ne biš vjerovat. Da. E, na stranu da je Zeus pao sa svim ženama koje je dohvatio. Da. Ali dakle, ovo baš imaju one neke. Ovo sada vlada milosrdni Bog. Dakle, Isus Krist. Drugo, postoji jasno dobro i zlo. I svi znaju što je dobro i što je zlo. Dakle, i onaj koji čini zlo, zna da čini zlo. I onda on tumači zašto on čini zlo, on se nešto Opravdav, opravdava. Da. E, da. Ali on čini zlo. Treće, ako... E, treće, postoji sloboda izbora svakog junaka. To sve naravno ide iz svjetonazora. postoje jer je Krist donio slobodu izbora između dobra i zla. I Bog jedino vredno je slobodni izbor. Tako, tako, tako je. je. Te slobode izbora nema u antici. Jer tamo je fatum. I ti kad imaš Sudbina. fatum, gotovo da. je. Dakle, ti si predodređeni. Bogovi su ti odredili i gotovo. Džaba tako. ti, šta god ti radio, radio. Dakle, ovdje ima slobodni izbor. I četvrto, um, ako junak pogriješi, ima izlaza. Jer svijetom vlada milosredni Bog. Dakle, postoji mogućnost pokajanja, mogućnost izlaza iz toga na ovom ili na onom svijetu. Dakle, postoji nekakva pravda Božja i nekakav izlaz iz tog zla. Te četiri, ta četiri elementa poruke znači da je to kršćansko kazalište, da je to kršćansko djelo da je to dijelo kršćanskog svjetonazora i da šalje kršćansku poruku. Da li je ono kvalitetno ili nije? To je druga to tema. Je druga priča. Tako. To je druga priča. Mi smo sada s ovom promjenom učinili da ta poruka bude izbačena. Dakle, nakon četrdeset u cijeloj Europi s vladavinom svjetonazora, Ta poruka je izbačena u svim segmentima. Ta vrijednost, ljubav, služenje, poslušnost to su nepristojne riječi, a kamoli da se afirmiraju umjetnosti i sva umjetnost koja to afirmira je izbačena iz kanona i ko bunar strašno. <laughs> e da je Strašno. Strašno. Da je to strašno, osiromašujuće. Da. To je strašnost za da. čovjeka da mu se oduzme sve to. Moje najstrašnije otkriće je upravo to. Da je izbačeno bogatstvo, ljepota, svega. To je moje najstrašnije otkriće. Jer ja sam neko ko voli svoju znanost. Ja sam neko ko voli humanističku znanost. Ja sam neko ko vjeruje u teoriju književnosti. Ja sam neko ko se time bavi cijeli život. Ja sam neko ko voli moje profesore. I sad ja imam situaciju u kojoj znam da ti profesori znaju za to. Ali... Ali, ali, što? ali što? Ali što. E sad, šta se dogodilo 45. Dakle, u 19. stoljeću krene jedna nova priča, ta modernistička. Novi, mladi, naprednik kako mi sad učimo, koji zapravo zagovaraju novi setonazor koji sad mi zovemo sekularistički, koji nije sekularni, Dakle, može biti sekularna država koja Naravno. je dalje religiozna. Pa koja je, tako je Gdje se ali... razvojili crkve i tako to, je, tako i, to je, je. i to je dobra situacija. A je bila sekularna država tako. koja je bila vrlo religiozna i vrlo tako. vrlo vrlo ovaj pro pro katolička. Ali sekularistički znači doista ateistički u ovoj priči. I zapravo bi bilo, točno reći, ateistički. Ateistički, e, Ali to skrivaju se od to toga. Ne. To je zanimljivo. Neće nikako reći. Ne. I kažem, pa zašto, zašto bježeš od toga da si ti ateist? Jesi ateist? Pa ne, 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 to Ima je, nešto. Ne, da, to da. kao nije to kategorija, to je nadkategorija. E da. sad, šta on kaže? Dakle, taj svjetonazor je prvo uveo ate, ateizam kao novost. E, mi danas učimo u povijesti da su e, u Antici bili neki ateisti. Ateos u Antici znači bezboštvo, ali u smislu svetogrđe. Nije postojao koncept da nema, nema Boga. Boga da. Čak i oni koji su bili, ja sad moram ponovo ići u ove filozofe koji su bili skeptici, to, znaš, ovi koji su nešto, nešto tumačili da nema ničega, ali nije postojao koncept svijeta kojeg baš ništa nije stvorilo. Naravno. Dakle, da što? nekome ko se bavio logikom i logičnim razmišljanjem, to bilo dakle, da uopće. Dakle, Sokrat, kojeg su optužili za bezboštvo su optužili za sveće jer je on zagovarao neke druge varijante Božanstva i tumačenja božanstva, a ne ovo. Dakle, nema ateista do 19. stoljeća. To je izum 19. stoljeća dakle to 19. stoljeće izumilo samo mislim između pa, osim parnog stroja izumilo i ateizam kao koncept nepostojanja boga i sad taj novi svjetonazor kaže ovako svijet je stvorila priroda ne božji osnovna karakteristika je evolucija sve se razvija zato je evolucija toliko važna sve se razvija po evoluciji predstavnik je znanstvenik on nam tumači svijet njemu danas vjerujemo a vrijednost je istina ali istina koja se temelji na spoznaji, na peto sjetila i na razumu. Da. I sad pazi. Dakle, ne vjera, ne transcendentno, to, to ne, ne, to nije dobro. I sad pazi. Znanstveni kaže, najmanja čestica ove stolice je atom. Atom je nešto što ima jezgru i oko njega nešto zuji. I takvih ima milijardu. I sve nešto zuji. A kad ti sa svojih pet osjetila i razumom pogledaš, to je čvrsto. Dakle, vjerujemo znanstvenicima. Pazi, ali smo mi taj koncept izbacili. I sad mi vjerujemo znanstvenicima da je temelj ovoga tom. Ja ne znam, ja ne merim reći ili nije, ali mi nije logično pod pet osjetila i razumu. Ali oni kažu da je. Dakle, vjerujemo. Znanstvenik je postao tumač svijeta. Na drugoj razini nema više države s jasnim kraljem koji je kriv. Društvo. Društvo koje treba napredovat. Napredak je postao kao karakteristika. Društvo u kojem sam ja odgovorna što imam ovakvu vlast. Ja sam odgovorna. I to izašla na izbore ili ne izašla na izbore, da. ja sam uvijek odgovorna ili ti kriva. Da. Znači, krivnja se dakle makla s onoga koji vlada. I koji ima sve poluge I koji je za odgovoran za sve. I plaćen je za to i ima povlasti I prebačeno je na mene. Na, sve, tako je. Koja sam potpuno nemoćna. Dakle, ja se mogu baviti ovim, ali oprosti, molim te, šta ja znam o nekim stvarima ozbiljnim e, e, političkim? E sad, taj to društvo je ja amorfno, dakle ja sam kriva, nema jasno krivca, i napredak treba biti njegova karakteristika, predstavnik je intelektualac, ne više kralj koji je odgovoran intelektualac, koji kao vidi, spoznaje, pametanje, jer je vrijednost kritika kritika je osnovna vrijednost postala tog sekularističkog nazora odnosa prema društvu. Jer kritizirat ćemo društvo, njegove mane, i onda ćemo ga promijeniti na bolje. Ali, je ali ne razumimo, ali e, ne u šta ćemo ga promijeniti? Tak tako je krenulo i dobro je zvučalo na početku. Na ovoj osobnoj razini više nema obitelji. Ja sam ta koja sebe definira. Sloboda je osnovna karakteristika. Ne više čas, ne neka vrijednost, nego sloboda, moja osobna. Pojedinac, koja se podrazumijevala prije. E, ona, je bila, ona je bila put prema izgradnji e, vrijednosti. Pojedinac je postao predstavnik, ne više otac kao zaštitnik. Dakle, ne zaštitničke figure, ne figure odgovornosti, nego ove figure koje kritiziraju su sad postale e, glavne i vrijednost je pobuna. I sad kad vi malo razmislite, mi danas... Istina, kritika, pobuna su temeljne vrijednosti koje se u cijeloj Europi guraju kao vrijednosti na svim razinama naših života. Dakle mi učimo djecu u vrtiću da se bune pa kako će se bunit? Pa kad prvo ništa, nauči ne pa cipele. Naravno. Pa se onda buni. Mi dakle učimo, sa, sad ide ova pobuna i protiv spola i protiv ovoga i protiv onoga. Sad ide u krajnost, krajnost. Ali dakle to su tri riječi koje su ono kao sve te riječi. Pri tome je ljubav, poslušnost i služenje e, e, strašna riječ. Dakle ljubav može samo sa vampirima ili vukodlacima, ali nikako među ljudima se afirmirati. E, poslušnost e, je strašna i ponižavajuća. a e, s, ova... osim, osim kad se treba biti poslušna. Ali zapravo moraš biti poslušan, moraš biti poslušan. E, ali ova poslušnost koja ide iz kršćanske priče, ne, i služenje je sve nešto licemjerno, nema dobrih ljudi. I sad ti ovaj svjetonazor u početku nije izgledao tako strašan kako ne, nije. se sad se jer naravno mi u kršćanstvu imamo i istinu i kritiku Tako i je. pobunu. Tako dakle je. svi govore da je kršćanstvo nekakva monolit... ma ne, ma ne dakle stalno se uprat, nešto ne. raspravlja, stalno se nešto razgovara, stalno se nešto poboljšava, stalno se nešto pokušava što bolje. Dakle mislim ljudi osobno i institucionalno pokušavaju poboljšati stvari. Dakle nije istina. I, i, ne, i u konačnici u stvarnom životu poboljšavaju svijet. Točno. Pa mislim kad gledaš obrazovanje Točno. koje pripada svima, pa to je je uvela katolička crkva. crkva. Um, odnos medicina. prema boli... Prema tako siromašnima, je, tako prema je. ženama u konačnici, o čem pričamo. To, to je tema za sebe tako, koju bi koju, koju isto da. rado razgovarala Dobre, ovako jednom u podcastu, da. ali ovo mi je sad zanimljivo s umjetnošću. Jer kad je dakle to krenulo, onda je to isto krenulo kroz uh, umjetnost, dakle, uvijek umjetnost mediji, obrazovanje mijenjaju svijest ljudi. Uvijek. I baš baveći se time kako je, kako je uveden hrvatski jezik u naše kazalište, dakle kad je uveden štokavski jezik, kad se krenulo sa nacionalnim kazalištem, onda u Zagrebu nije bilo ni govornika štokavskog, dakle publike, ni glumaca, ni tekstova na štokavskom. Ničeg nije bilo. Za 30 godina stvorili su jednom akcijom intelektualaca e, i ljudi, dakle, kroz medije, kroz književnost, kroz namjeru koju su tako pisali, stvorili su i publiku i, i, ovaj, i, i e, glumce i kazalište i, i tekstove su pisali i prevodili su na štokarski, dakle, stvorili su de facto jezik. Ali bez kazališta ne bi mogli jer je kazalište moćna poluga društvenog razvoja kako su oni govorili. I tad sam shvatila da je 30 godina dovoljno da promjeniš svijest ako imaš iza sebe umjetnost, medije i obrazovanje. I sad, šta je umjetnost radila u 19. stoljeću? Postoje tri pravca, koja su sad kanon, zovu se ekspresionizam, modernizam i realizam. Koji su zapravo iz te priče pisani? Oni su bili ovakva manjina. Ovakva manjina. Ako je ovo HNK, program HNK, ovo, ako je program HNK, onda je modernizam, realizam, ekspresionizam ovakav. Igrali su oni to. Igrali su ne, oni sve. Jer su igrali i to. Ali niko to nije volio, Publika je protestirala, kritičari nisu voljeli, jako malo ljudi je to voljelo. Dakle, ovo sve drugo je bilo pisano iz kršćanskog svjetonazora s kršćanskom porukom. Sve. Građanski komadi, plemički komadi, pučki komadi, klasici, sve, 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 sve. sve. Ovo je bila ovakva manjina. Do te mjere je bila manjina da vodeći intelektualci tog vremena nisu ni smatrali da je to opasnost. Nisu uopće mislili da je to ozbiljna stvar. Dakle, oni su mislili da je to, E, pobuna mladih, e, e, kao ono, znaš, pobuna djece ja. protiv roditelja. Uvijek se neki mladi u pubertetu nešto bune, pa sad evo se opet bune. I dođu na svoje, I dođu na svoje. Sadzriju, to je to. Da. I to se dogodilo nekim umjetnicima. Jedna faza prolazna, da. Je. Kalman Mesarić je isto pisao ekspresionističke stvari, onda je u jednom trenutku rekao, pa to nema smisla. I počeo pisati pučke komade. Napisao gospodsko djete, napisao divne komedije, jer je to shvatio, odrastoje. Međutim, i uh, meni je najzanimljivije kako je uh, ovaj, uh, uh, Ljubomir Maraković pisao o uh, Krleži i o Kosoru. I rekao ovako. Dakle, oni su njih prikazivali normalno. Rekao je, to su jako talentirani mladi pisci. Jako su talentirani. Ali nešto su krivo shvatili. Ne može se pisati o svijetu bez Boga. To nije dobro ni za pisca ni za publiku. Ali bi, doći će oni k sebi još su mladi. I onda, nakon 45. ta linija pobjedi. Da, politički pobjedi. Politički pobjedi. Da, komunizam preuzme državu. Da, da je. kod nas. Ali to se dogodi u cijeloj Europi. Da. To je prestrašno. Pre zanimljivo strašno. da se događalo da. i gdje su bili totalitarni režimi i gdje je bila sloboda. Da. Dakle, i u onome što je politički bilo demokršansko, demokršansko formalno da. i dalje imalo križ na zidu u školi i dalje se dogodio taj rez. Dakle, taj rez koji se dogodio je tako strašan. Ja ga sad mogu dokazati u umjetnosti, ali i u, dakle, u medijima i u, i u obrazovanju. Dakle, nakon 45. dogodila se jedna čistka intelektualaca, profesora, medija, javnih ljudi. Takva strašna čistka na temelju kolaboracionizma. To je bio izgovor. Tako si mogo odbaciti svakog kog si htio, jer je kolaboracionizam bio definiran kao rad u svom poslu za vrijeme tog režima Režim. nacističkog. Dakle, ta definicija znači da možeš izbaciti apsolutno svaku. Tako, jer su svi ljudi koji su ostali radi, bili što? na sve da. na... Bilo... Dakle, onaj što je, jedna je izbačena koja je uh, na, na, na željezničkoj stanici ono, oglašavala one vijesti, znaš, da. pa na njemačkom i na hrvatskom govorila, evo, dolazi vlak u pet, pet sati iz, iz, ne znam, Zagreba. Uh, I onda su nju poslije izbacili, ona rekla, ali, mislim, pa ja sam to govorila, to je bio moj posao. Naravno. Dakle, e, ali, nisu izbacili baš sve. Naravno. Postoje ovaj kriterij. Ko je prihvatio novi svjetonazor? Ta je ostao i profesor i mediji ovo. Ko nije taj izbačen. Do koje mjere je to išlo? Sad govoriš o e, Hrvatskoj. Govorim o Evropi. O Na, Najstrašnije. Ja ću reći hrvatske primjere jer njih najbolje znam. Ali isto se dogodilo u Europi. U, u Njemačkoj je postojalo američka američki sud za kolaboracionizam. E, ima nekih filmova koje sam vidjela, pa sam se šokirala kad sam vidjela šta je to bilo. To je bio prijeki sud. Dakle, bio je taj neki sud gdje su oni pozivali ljude i s njima razgovarali i e, donosili ozbiljne osude i presude. Dakle, to je bilo u Njemačkoj, to je bilo svuda. To je bilo u svim zemljama, ne samo komunističkima, nego i ovim demokršćanskima. I e sad kod nas Znam podatke, zahvaljujući čovjeku koji se zove Vladimir Lončarević i koji je napisao knjigu Hrvatski katolički pokret u kojem je opisao sve te intelektualce prije rata koji su uh, funkcionirali i živjeli za koje ja nisam znala do prije 7-8 pa godina. Da. I kad sam uzela njegovu knjigu, ja sam to čitala ko mađarski jer mi je svaka svako druga, druga riječ bila nepoznato ime ili nepoznati časopis. On je popisao sve te ljude i on je popisao imena i prezimena. Ljudi koji su trećina ubijena nakon rata, trećina u zatvoru, trećina u šutkana. Tih ljudi ima 150. 150 za Hrvatsku je jako puno. al pazi sad, dakle još je bilo i neki koji su se onda prebacili, koji su ono, što se kaže, preživjeli. Ali zašto su oni kažnjavani? Oni nisu bili ustaše. Dakle, Naravno, oni su nis... samo kažnjavani jer nisu htjeli promijeniti svjetonazor. Odnosno, 45. nisu htjeli prihvatiti komunizam to kao svjetonazor. Tako je. A, a ovi u Njemačkoj nisu htjeli ovaj drugi. Ja mislim da ljudi nisu ni znali točno što od njih traže. Jer to se dogodilo Marakoviću. Dakle, Marako, Ljubomir Maraković je jedan divan srednjoškolski profesor koji je inače bio uh, profesor Ivan u Mercu i on je njegova inspiracija Merčeva bila za taj put kojim je on kasnije krenuo put svetosti jer je taj maraković jedan divan čovjek koji je bio profesor srednjoškolski dakle on ništa nije bio aktiviran politički njega je krleža poslije rata kao predsjednik suda časti društva književnika izbacio iz društva on je naravno otišao u zatvor na tri godine i kasnije bio personalnom grata. Radio je u nadbiskupskoj gimnaziji koja je bila neki kao, postojali su ti neki kao... Hubovi, neki e, mjesta to, zaž... kao neka, safe havens, da. E to, kao da. neka mjesta koja naravno nemaju nikakav javni doseg i neku vidljivost, ali, ali eto bar postoje... Može e, ko sve neki postao, ventili, da. da tako kažem, eto ispušni da ipak pustiš neke ljude da postoje, ali je Maraković tada rekao Krleži, pa zašto vi mene sad optužujete? A Krleža je rekao zbog kolaboracionizma jer ste djelovali za vrijeme e, nenarodnog režima. A on je rekao kao stranog režima. A onda je Maraković rekao gledajte. Ali onda bi trebali izbaciti 90% hrvatske književnosti. Jer sve što mi imamo u književnosti je napisano za vrijeme nekih nenarodnih i stranih režima. režima Čemu vi govorite? Dakle, toliko je to da. nelogično. Pa naravno. Ovaj ga je naravno sedno izbacio, Maraković je završio u zatvoru. Krleža je kasnije, što mi je još strašnije, tu rečenicu koristio, dakle kasnije kad mu je pasala ta rečenica, onda je on tu rečenicu koristio kad je njemu to trebalo kao vlasti tu rečenicu. Dakle, ne samo da je čovjeka izbacio, ne samo da je čovjeka poslao u zatvor, ne samo da je čovjeka poništio, nego ga je intelektualno okrao sa onim što je njegova, njegova rečenica. Dakle, to se dogodilo kod nas 45. i mi smo po traumom komunizma, jer je komunizam bio otvoreno ateistički i otvoreno je micao sve ljude koji ne žele to prihvatiti i koji misle da ima Boga. Međutim, dogodilo se u Europi. Malo je bilo subtilnije, ali se isti, isti progon dogodio. Svi stari su poslani kao u penzije, maknuti i sve na kolaboracionizam. Jer naravno, jedan ugledni profesor na fakultetu je ugledan profesor na fakultetu. Njega uvijek može optužiti za kolaboracionizam. Jer se sigurno vidio s nekim iz politike negdje. Dakle, ako ništa drugo. A uz to je bio ugledni profesor. I to mu je krimen. A zapravo mu je krimen da ne želi pustiti svoj svjetonazor. Ja to mogu jako dokazati za sve hrvatske i pisce i to um, um, mogu baš dokazati na primjerima, a sad ću kasnije dokazati u Europi jer znam da je tako u Europi, samo moram imati konkretne stvari. I sad šta je napravio ovaj taj svjetonazor novi kad je zavladao? Prvo je, um, dakle, cijela znanost se tome morala prilagoditi. Dakle, evolucija je ono što je da. evolucija kao je da je dokazana. Kao da, da je dokazana, ne da nije teorija. Nema više rasprave, da. nema karika koje nedostaju. To sve je, je jasno, tako. logično je da iz ničega nastane sve nešto. Da je jasno, da velikim praskom da. i to je logično i, onda se, I vjerujemo. I onda se su, sustavno razvija da. slučajno. Da, da, da. I sve ide prema redu i prema što kažu veliki fizičari koji svi postanu religiozni na kraju, kad shvate kako to funkcionira, onda kažu ima Boga, ne može to ovako slučajno, ali dobro. To je sve druga tema. Dakle, to je sad službeno. Dakle, čak i u zemlji, a čak i u Americi koja tako se bori za kršćanstvo, oni isto službeno imaju uh, evoluciju i, i ovu znanost, jer su i oni dio naše priče. I tako i sve demokršćanske zemlje. Onda, u umjetnosti se redefinirala povijest. Sve one epohe u kojima su jako afirmirali kršćanstvo. Dakle, srednji vijek, barok, eh, građanska drama. E, to se sada miče. Srednji vijek je Pa da, tamno, pa ja ne mogu to vjerovat. Doba. Mračno doba. Molim? Ja kad slušam ove političare, ljevičare, kako oni govore o srednjem pa to je ne možeš vjerovat. najgore, ljudi u crkvi tako govore. Kažu, mi smo u srednjem vijeku. Onda da. kažem da bar jesmo u da srednjem jes. vijeku. Znaš, da. On, neke stvari bi bile bolje, ali dobro. <laughs> Naime, tad je postojala izvrsna književnost, vrhunska književnost za koju mi uopće ne znamo ja se sad borim za afirmaciju drama ali postojala je proza, postojali su viteški romani postojali su epovi, to, to, je, to je poezija to, to je bogatstvo mi to učimo eto počeci pismenosti ali na, ali na neki mjese. način jedini način za održavanje aktualnog aktualne vrijedne umjetnosti je da se ovo, makne. Da se ovo sve Točno. makne. Jer ako ti pustiš Točno. nekoga ko on ničemu ništa ne zna, da čita jedno, drugo i treće, pa on će shvatiti. Pa to on sam, razumije da je ovo ništa. To sam shvatila upravo sad kad sam došla do kraja te priče o kanonu i završila knjigu. Shvatila sam zašto je sve ovo izvan kanona u bunar bačeno. Da. Dakle, to, ta, ta, ta strah, trah, strahotna kako, kako mržnja na to. To nema razloga. Jer ako je ovo stvarno najbolje, Onda pa či, kaj me briga, je, pa čitaj je. ti ovo. Pa tako je. E, ne. ne tako. Jer ako najobičniji no, čovjek, da tako kažem, dakle čovjek pa, da, da, da. koji se ničim ne bavi u znanosti i umjetnosti, ako pročita Čita. Kalmana Mesarića, Josipa Eugljana Tomića, ako pročita e, e, teoretičare poput Marakovića, ako pročita prikazanja ovog mog kupareja što sam objavila, pa uvidi da je to dobro. Da. I onda kaže: "A, oprosti, ovo ipak zato je bačeno." ko u bunar da, U stvari je to svojevrsna cenzura. Apsolutno. Cenzura, Apsolutno. jer ti ne želiš ljudima dopustiti da Apsolutno. uopće sami donesu svoj sud. Apsolutno. Jer naravno, jer, naravno taj naravno, sud će da. biti drugačiji nego što ti želiš da oni Tako misle. Je. I to me je najviše pogodilo. Evo, to me najviše pogodilo. Dakle, da cijela moja znanost dopušta da cenzuriramo i da izbacimo u bunar, bacimo građansku dramu, barok, srednji vijek, o baroku. Šta znamo o baroku? Debele žene i nerazumljiva da, da, poezija. Da, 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 da. Kroz formu ga rušimo. Mračno neko doba koje mračno doba barok je uh, uh, afirmacija vjere oni pišu ne protiv protestanata. Oni pišu iz vlastite vjere, oni govore o vjeri u koju vjeruju, taj Kalderon, pa to je nešto predivno. Kao kažu, a Kalderon, on je, on je, eto, bio razočaran svojim društvom, pa je tu nešto. Ne, on je bio vrhunac tog društva, on je bio ugledan plemić, onda se zaredio. On je pisao drame o Bogu, o prikazanja, jer je u to vjerovao, jer je smatrao da je važno to i drugima reći. Znači, ono, mi sad to ili brišemo ili tumačimo drugačije. Šta radimo s Edipom? Ne možemo antiku zbrisati. Antika nam je problem jer je antika religiozna, jako je religiozna, dakle antika je jako religiozna, a nama je temelj. I temelj je onih epoha koje volimo kao renesanse i klasicizma. I sad ju ne moramo brisati. I sad mi kažemo ovako, dobro, Edip je borac za istinu i on je pobunjenik protiv bogova. I sad ja to naučim tako i idem s tim kao u antiku da ću ja sad to predavati i onda pročitam Edipa ponovo kao profesor sada, znaš, kao neko ko to mora obraniti, ishvatim da u drugoj sceni dođe Tiresija i kaže ti si kriv za ovu kugu u gradu i da Edip zna da je ubio pet ljudi pred gradom i jedan od tih je laj, on ne zna da je to laj, ali zna da je ubio pet ljudi. I neće to priznati, nego cijelu dramu pobija tu istinu. Dokazuje nisam ja ubio to, to je laja, nisam ja ubio laja. A dakle, kuga je u tebi, zato jer je laj ubijen. I dođe u drugoj sceni Tiresija i kaže ti si ubio. Ovaj pobija istinu cijelo vrijeme. Mi ga danas učimo ko borca za istinu. Da. I kažemo on se bori za istinu pa makar i život Mo, da, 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 da. Jer nam je istina vrijednost da, da, da. i pobuna nam je vrijednost. On se buni protiv nepravednih bogova iako je on sam tu kriv. Ali dobro, zumiš, ja sad to čitam i ne što da kažem jer antiku reinterpretiramo. I šta kako je reinterpretiramo? Tako da mi ćemo korove. Jer kor je taj koji kaže nemoj biti nagao, nemoj ovo raditi, nije ovo dobro. Dobro je da je Edip kažnjen jer sad je došao mir. Dakle, sad je red uspostavljen. To mićemo i na predstavama i u tumačenjima. Znaš, samo idemo kroz ono što nam odgovara. I tako tumačimo prošlost. A u sadašnjosti se ovako suzio kanon. Ovako. Dakle, rekla sam, ovo je bio HNK, imao je bogatstvo najrazličiti svega. Igrali su te modernističke stvari. Ovi katolički časopisi objavljivali su te stvari, za razliku od modernističke koji nisu. Nakon 45. sve se suzilo su na ovako. Ti kad gledaš repertoar HNK, ti vidiš, točno vidiš kad je bio rez. I vidiš ga u svim zemljama Europe. I zvuko se, ostalo je u kanonu ekspresionizam, realizam, modernizam, Uh, izvuko se jedan čovjek koji je najbolje pasao i politički, a bio iz te priče, dakle nisu izvukli ovog iz Pa je to kod nas krleža, postao je vrh kanona i paradigma i uzor, to se sad slijedi. Uh, u Njemačkoj je Brecht, u, uh, u ovom zemljama, ovim skandinavskim zemljama je Ipsen. Ibsen je prije toga pisao kršćanske stvari, građanske drame, a onda je zaključio da sad mu je ovo zanimljivo novo, pa je pisao to novo. Sad je to novo izvučeno, Nora je postala prva građanska drama, iako imamo dva i pol stoljeća građane na sceni. Ali ona je prva iz ovog novog svjetonazora. E sad, i sad dolazi problem. Ta tri pravca, ekspresionizam, realizam, modernizam, i dan danas važe. Samo su se kroz ove razne trendove i mode i, i, i teme se kao malo mijenjaju, ali zapravo istu politiku voze. Šta rade? Ruše. To je njihov problem. Dakle, oni su nastali da bi sekularistički svjetonazor doveli na vlast, da tako kažem, jer su njega vjerovali. Iskreno su vjerovali, krže iskreno vjerovali to, sve u redu. Međutim, oni nisu afirmirali vrijednosti svog svjetonazora, oni su rušili kršćanske Kršćanski. i to je problem. Naime, oni su ovaj ekspresionizam tumači da on ruši ovu prvu liniju, Boži naum. On tumači da Bog, ako postoji, je glup, hladan, bedast, nezainteresiran ili ga nema. To je krleža Adam i Eva, put u raj, ono sa Kristom, one legende. Dakle, to je ekspresionizam. To je danas Branko Brezovac. Dakle, to je ta linija, ide ta ekspresionizam do Branka Brezovec. Ova druga razina realizma, ona tumači da država ne valja. Dakle, ona ne afirmira društvo i napredak. Ona samo ruši državu, ovaj koncept kršćanske države koja je stabilna, ima kralja koji vlada. Dakle, to je, to su glembajevi gdje je društvo jako pokvareno, to su neprijatelji naroda, ipsenovi gdje je društvo grozno. Dakle, samo se ruši društvo, ne afirmira se ništa. A ova treća razina, modernizam, to ruši obitelj. To je u agoniji. Dakle, nema krležini u agoniji. To je nora. Dakle, obitelj koja se razara jer ne valja. Obitelj nikako ne valja. Da I ne možeš da. se u njoj nikako ostvari. Dakle, oni de facto samo ruše. Oni ne pokazuju pojedinca, oni kao kofol pokazuju pojedinca koji se bori za slobodu, ali samo pobunom i rušenjem. I sad ide problem. Dakle, danas ovaj realizam, dakle ovo što je bio Krleža u Glembajevima, to je danas Frljić. Da. Dakle, on danas ruši društvo, samo drugim repertoarom. Ovaj je govorio, ne valjaju bankari, ne valjaju plemići, ne valjaju građani, ovaj govori, vi ste svi ustaše. Znači, i Ili svi ste fašisti. Ili svi ste, i to je govori mržnjom, uvredama. Da, da, uvredama. da, da. jer kritizira, Vlastno. jer ide iz ove ideje da je kritika društva jedina vrijedna umjetnost. A ova treća razina modernistička, to je danas Ivica Buljan. Njegove sve predstave govore o destru obitelji. Nema, ne da nima sretne družine, nima v celoti svetla. In to je problem tog novega kanona. Torej, on, kad je krenul on nije tako loše izgledao. Ok, treba reći mane društva. Naravno, nik... da bi se poboljšalo. Pa cilj kritike, da se, ono što se naziva konstruktivnom kritikom, da, je. da se stvari poboljše, da postanu nakve kakvi trebaju biti. Tako I je. pojedinac, i obitelj, i društvo. To me i vlast, je služilo i... kazalište. Tako. Dvije tisuće godina je govorilo o stvarima pokazujući loše stvari negativne kao primjer da ne treba tako raditi. Tako, ali moraš znati kako treba e, raditi. E, tako je, ali je bio okvir koji, do koji je govorio ovo je naš vrijednostni sustav i tako treba, a ovo nije dobro. Ovo sada de facto nema okvir vrijednosti. Oni ne nameću ni svoje vrijednosti, ove dakle te, nego samo ruše. Ako ti samo rušiš, e onda gubiš substancu. Ako si ti izgubio transcendentnu dimenziju, ako si ti izgubio okvir neki smisao svijeta, onda se ti sužavaš na dvije dimenzije, uvredu i provokaciju. A, a, a s druge strane, prostite, da te prijem, s druge strane, je jasno da je za čovjeka jedna od temeljnih potreba čovjeka je upravo smisao. Volja za smislo. Na. Dakle, tvog osobnog djelovanja, tvog života, tvoje obitelji, društvo u kojem... Dakle, što je smisao svega onoga što mi radimo. I da je ta, to je nama svima, um, E, imanentno, dakle ti kad nama oduzimaš smisao na ovoj razini, ti u stvari stalno ideš protiv onoga što je čovjeku da. prirodno, što je narav naša. Narav ti je da tražiš smisao. Je... Nije ti narav da živi život uh, praveći se da ništa nije bitno. Što ne, radi. Ova, ova cijela priča je rekla uh, ako uh, uh, razumom i tehnologijom poboljšamo svijet uh, onda će čovjek imati ugodu, dakle uh, on će si zadovoljiti sve svoje potrebe i bit će sretan. Pokazalo se da, da nije, to nije dovoljno. Pa da. da to ne može na materijalnoj razini zadovoljiti. I srećom postoje i znanstvenici kao Viktor Frankl Tako koji je. je rekao da je smisao temelj ljudskog života, jer bez tog smisla čovjek naprosto nema mogućnosti živjeti, nema pokretača. Ova umjetnost sada ne afirmira ni svoj svjetonazor, nego samo ruši ovaj naš kršćanski. I ona je zapravo izgubila smisao. I sad ti kad to gledaš, ti si naprosto očajan. Ne znaš više šta bi i šta radi publika, bježi. A, bježi iz kazališta, bježi, bježi od knjiga, bježi od umjetnosti. A šta rade umjetnici? Sve su agresivniji, sve su da, jači. Da, da. Sve su gluplje publika, sve svi, buku svi su dižu. ne razumiju da su oni genijalni. To, to je nevjerojatno. Upravo ja tu objašnjavam kako oni manipuliraju publikom i odnosom prema publici i to kako tumače da je glupa. E sad ima jedan zanimljiv, zanimljiv do, dakle ovo u povijesti kazališta ima jedna zanimljiva paralela. E, ove epohe koje ja spominjem, antika, srednji vijek, barok i građanska drama, zapravo e, e, su e, uvijek imale jako puno publike. Svi su išli u kazalište, svi su razumjeli i kraljica i onaj što je kopao kanale, svi, jer je e, kazalište naravno odražavalo glavnu struju, glavna struja je odražavala vladajući svjetonazor i on je bio zajednički svima. Ove epohe koje mi sad veličamo, renesansa, klasicizam, romanti, romantičari i sad ova naša, one imaju problem s publikom. One odražavaju nekakav vladajući svjetonazor, ovaj naš, sada. Definitivno odražava vladajući svjetonazor, ali sad postoji problem. To nije svjetonazor većine. To je svjetonazor manjine koji je nametnut i koji ljudi u početku nisu ni shvatili šta se nameće, a sad je došlo do nekakvog kraja i sad svi vidimo da je ovo slijepa ulica i da nije dobro. I sad je e, dogodio se taj bijeg publike jer to nikome ništa više ne govori. I zato je samo sve bučnija, sve jača, sve više vređa. E, Nažalost, e, dakle i na sreću, kad je bilo otvorenje Evropske, evropske prijestoljnice kulture u Rijeci, onda sam ja bila jako zadovoljna jer je cijela nacija mogla vidjeti što je glavna struja Evropskog kazališta. Jer meni svi govore ma ti pretjeruješ, ti ma nije tako, ima neka pametna Europa, to smo mi glupi tu pa ovi ludi u Rijeci, ali ima neka pametna Europa. Ne, ne. To je to glavna je, struja Evropskog kazališta. Ono što mi smo nekad smatrali rubom rubova, dakle Indoško iskače i lupa po kantama što je bilo fora, ali bio rub rubova. Eh, eh, opet koja nema zvuka nego se deru doslovno to piše u programu e, e, travestit koji, koji vodi, e, vodi najslužbenije otvorenje i tamo sjede neke fine gospođe iz europe s naočalima koje vrede više nego ono moj bicikl I, ovaj, i, i to klimaju i daju novce jer to je glavna struja europe dobra vijest je da se lijepo dobro sveto umjetnosti ne može uništiti to je bit kazališta. To je bilo bit kazališta dvije i godina i u Antici i u ovom kad je vladalo kršćanstvo. To se ne da zatrati. To je ispod rubova. I ja sad to otkrivam kako je živjelo ja. ispod rubova od 45. do danas. I dan danas je ispod rubova. I ono što je druga stvar dobra je da postoji neka pobuna publike. Dakle, da lajci pokreću kulturne stvari i manifestacije da. u kojima se pokazuju dobre i lijepe i sve te stvari, da kad je pokrenut taj festival Kršćanskog kazališta, da sam ja izgledala 150 predstava za koje nemamo pojma, to su amateri, nešto malo profesionalaca amateri, ali to je sve rub rubova, ali postoji. Dakle, ne da se utrti, zatrti vatra i upravo me je i to potaknulo da onda i ja nešto aktivnije radim. Ali htjela sam se vratiti na Citadelu Libri, na tvoju izdavačku kuću i na uh, ovu knjižaru uh, koju si pokrenula gdje je sada uh, preko ljeta imaš utorkom svaki utorak imaš uh, predavanja. predavanja govorim o, da, o ovim stvarima koje su jako zanimljive, ali htjela sam reći, ti si uh, u, definiciju kako si definirala, rekla si da je uh, Citadela Libri je nova specijalizirana obiteljska izdavačka kuća koja vjeruje u pravo u pravo, na lijepo, dobro, sveto umjetnosti. Zato objavljamo vrijedne i kvalitetna dijela koja afirmiraju temeljne ljudske vrijednosti, a nepravedno su zanemarena ili nepoznata. Specijalizirani smo za područje kazališta, književnosti, povijesti i zato objavljamo dramsko ko, ko, dramska djela koja pročišćavaju i uzdižu onoga koji gleda, Dakle, to mi je, tako jasno si to napisala, koja uzdižu čovjeka. Je. I to je ta razlika. Tako je. To je ta Okažemo razlika između se... predstave tako na koju odeš i prvo bi najrađe izašli iz Ašvić kazališta, a onda, onda ispuziš. A onda, a onda ispuziš, Jer su ti uvalili van. sve svoje muke osobne i uopće tebi još... E, da, da bi dobili nekakvu reakciju, oni zapravo samo izazivaju neku negativnu emociju. Dakle, neki strah, neki jad, neki očaj, neki, neki, neki nešto, nešto, nešto grozno. I to ostane u tebi nepročišćeno. Dakle, tu nema katarze. Nema oko. katarze. Jer je uh, Aristotel tvrdio da uh, emocije koje se proizvedu uh, tijekom predstave uh, moraju se pročistiti da bi kazalište imalo smisla. Jer ako se one pročiste, onda je to ta katarza i onda to zapravo čovjeka ojačava i uzdiže. Ojačava ga, da. Jer to i suvremena psihologija govori. E sad, katarza kao termin je religiozan termin. Mi to, to sam isto sad nedavno otkrila, mislim, prije par godina, jer smo mi to govorili samo u kontekstu umjetnosti. Da. Međutim, to je ozbiljan religiozni termin koji znači ritualno pročišćenje na žrtveniku. Dakle, kad neko nešto napravi, onda ide pa ritualno pročisti, tamo nešto žrtvuje i on se pročišćava u antici, to je katarza. Dakle, bogovima žrtva za ritualno pročišćenje je katarza. Nema katarze bez smisla svijeta u kojem ima Boga zato je Katarza postojala umjetnosti u antici i u kršćanstvu kad je ovo zavladalo ona je izbačena van kao zaostala kad je zavladao ovaj novi setonazor izbacio je i lijepo, što je proglašeno kićem i dobro što je proglašeno licemjerjem istina je postala samo ova sekularistička istina, oni nam kažu da je istina a sve to nema sve to je ono znaš ono izmišljotina i sad uh, ti gledaš uh, šta da radiš i sad smo mi napravili evo malu Citadelu Libri, dakle Citadela je tvrđava, Libri su knjige i gdje jako zapravo aludiramo na ovu srednjevjekovnu priču i vraćamo se tim temeljima i tim vrijednostima i u našem znaku je ovo mala jedna tvrđavica koja brani to naše pravo jer 2500 godina umjetnost je bila lijepa sveta i, i, i dobra, a onda tek se moralo gledati jel li kvalitetna ili nije. Dakle, prvo je ovo morala biti, a onda se išlo na kvalitetu. Sad je ovo sve lijepo, dobro sve, odjednom postalo ne kvaliteta, podilaženje ljudima i nešto strašno, a e, ovo nešto drugo, dakle što govori da svijet nema smisla, da društvo je prestrašno i da nema nikakve zaštite da. u njemu, da Boga nema, a da pojedinac je ovak mora propasti jer nema ništa dobroga na svijetu. Strašno, dakle, kao pesimistično oni, su, oni su sad postali potpuno Uh, protivno onome od čeg su krenuli. U početku je kritika društva trebala poboljšava društvo, sad se pokazalo da ova kritika društva bez okvira smisla svijeta zapravo ne poboljšava društvo, nego ga zapravo uništava, odnosno I uništava u nas i vodi Tako. u kaos. I zato su ljudi pobjegli da ne bi pobjegli do kraja i da mi ne bi odustali od umjetnosti jer je imamo pravo na nju ako je 2500 godina bila takva 75 godina je drugačija pa nekako promijenit će se i to vratit će se ovo naše a do tada bit ćemo na rubovima imat ćemo mala svjetla koja palimo ko što ovi moji amateri igraju te tekstove ko što neki profesionalci se usude na rubovima igrati neke lijepe tekstove e tako sam se ja sad usudila kao profesor otići s faksa, otići s poz pozicije, otići sa, dakle, mjesta koje mi je davalo i plaću i poziciju i neki ugled u društvu i samo se baviti ovim i braniti ovo. I hvala ti, i hvala ti Sanja, puno na tome. Ja evo za sebe mogu reći, doista i kad sam prvi put slušala neka od tvojih izlaganja, baš su me nadahnula. To je to, nadahnula da nekako i ta, to tvoje veliko znanje čovjeku pomaže da se da vjeruje sam sebi Točno <laughs> na neki to. način, daš ovaj cijeli pregled Točno to. i, i onda si čovjek može povjerovati da dobro sam to shvatio a meni sad ljudi čitaju knjigu da. i onda mi javljaju kažu hvala vam što ste rekli ono što ja osjećam ali ne Tako znam reći kako Tako i zbog toga sam ju i napravila dakle napravila sam je uh, tu... ova knjiga sad izašla to je ta najnovija da. knjiga Isi, moja to je peta kanon, knjiga no, da. Naše, naše izdavačke kuće i sad s njom sam ono, učinila i osobni rez i javni rez dakle sad se samo ba bavim time i samo o tome govorim, pa ko hoće dođe i sluša me, a ljudi dolaze i slušaju <laughs> Dolazi, me da. utorkom od 7 i 9, evo cijelo ljeto ću ja biti i Knjiža, govoriti to. Kanon. ulici Račkoga. E, knjižara ulici Račkoga je, je 11, dakle Franja Račkoga je 11, ovako džamija, ovako HDZ, ovako branitelj i onda ja i onda, i onda second hand. <laughs> tako da, dobro. za sve i što treba. I o, imaš i restoran jedan. I, I tako da, ovaj, ja to sad javno govorim i ljudi dolaze i slušaju i nakon toga se osjećaju dobro jer su čuli nešto što sami osjećaju, ne znaju artikulirati i to ih nekako osnažuje. Naime ovdje sam u ovoj knjizi imam jedan vrlo osoban uvod gdje govorim kako sam se ja bojala i napisati tu knjigu, iskočiti u to, jer je to neprofitno i stalno me strah da ću umreti od gladi, ali valjda neću. Valjda neću, nećeš. ma neću, sve će se posložiti, sve će se posložiti. I ovaj i e, gdje govorim to upravo zato da ohrabrim druge ljude jer ja imam puno mladih znanstvenika koji bi htjeli afirmirati ove, ovo izbačeno iz kanona ali ne znaju kako ja imam puno umjetnika koji bi htjeli raditi lijepe stvari ali se boje je pa, da, jer, pa jer... i realno je da se boje da. što ih se ustvari ili e, ignorira da. ili ih se napada ili dakle ne da im se ono mjesto ne. koje bi zaslužili objektivnim kriterijima ili ih kako se da... lagano stišće lagano lagano da. sve više i više dana žaba koja se kuma, sebe, da tako dakle, da oni na kraju odustanu od sebe i okrenu se i vide, bože moj, šta ja sad ovo radim u odnosu ja. na ono od kud sam krenuo. Dakle, strašne, strašna je bitka. Bitka je ozbiljna jer je kazalište važno. Ja sam rekla mom sinu, pa šta, šta sad ja znaš kazalište? On ja je rekao, prosti, ako je njima toliko važno kazalište, znači, <laughs> Dobro, Onda treba biti nama važno, tako A je. Da, izašlo je iz svetog i mi dan danas imamo taj osjećaj da je kazalište važno i zato nas to izgraža kad vidimo tak nešto strašno na sceni. Ama kako je to moguće kad je kazalište beletristika, lijepa umjetnost, nešto što te oplemenjuje, nešto što te uzdiže, ne podilazi. Mi sad sve što je lijepo govorimo podilazi. Ma ne, ne. Ma kakvi? Pa ljepota je svugdje nas, pa, lije, da, priroda je preljepa, pa sve to e, ima toliko ljepote. Da, da, a uz to ima tako e, tih tragičnih drama u kojima plačeš na kraju, ali ti je srce ovo lito, jer naravno. znaš da ima Boga, znaš da ima smisla na ovome svijetu. Pa mislim, ali kad ovo govoriš i to, ta, e, da, na kraj, bude ishod e, tragič ali ja sad odmah imam asocijaciju na ovo što si rekla domovinskog rata, te žrtve. Pa koliki tih ljudi koji su poginuli, izgubili život, a ti si nadahnut njima i, i e, njihovom ljubavlju. Ali opet ljubavlju, opet se vraćamo na ono e, i što ta si rekla. Tako, i ta bezinteresna ljubav ta njihova žrtva je zapravo patos. Patos je grčki e, uzvišeni osjećaj koji se rađa kad vidiš nevinu žrtvu koja e, iskupljuje druge. Drugi, dakle, da. to je grčko. To je najuzvišeniji osjećaj koji možeš imati. Sad je to patetika, sad je to prestrašno e, ne Ali u konačnici ta, ta žrtva bezinteresna je vezana i opet onda i za obitelj, za naravno jer za, braniš, za svoju odnos prema domovinu, braniš svoju odnos braniš svoju obitelj dakle to je. sve je taj kršćanski krug i meni je um, najstrašnije što ja ne mogu reći zašto se to dogodilo četrdeset pet i kad mi kažu da je to zbog drugog svjetskog rata i zbog toga da su se ljudi razočarali u rat to nije istina ne, Odnosno, ne u život ja to. jer za vrijeme domovinskog rata su ljudi pisali upravo ovakve drame s o to uopće nismo ni dotaknuli nismo tvoje, s... tvoje bavljenje <laughs> tra... dakle dramom vezanom za domovinski rat ali dobro bit će sanja. puno ti hvala za vrijeme i za ovaj razgovor a nadam se da će biti prilike i za dodatne razgovore vama dragi gledatelji hvala da ste nas pratili u ovom, u ovom evo, zanimljivom dijalogu i pozivam vas da ako vam se sviđa ono što radimo da lajkate moju stranicu ako želite dobivati obavijesti o novim video porukama da stisnete palac i pozdravljam vas da steći.